Svetozar Borojević bio je jedan od najsposobnijih austro-ugarskih zapovjednika u Prvom svjetskom ratu i u povijesti jedini hrvatski časnik koji je dosegnuo najviši čin feldmaršala. Rodio se 13. prosinca 1856. u Mečenčanima kraj Hrvatske Kostajnice. Nedvojbeno je da je Svetozar Borojević kršten u pravoslavnoj crkvi, vjerojatno u parohijskoj crkvi u selu Mečenčani gdje je službovao njegov otac, ali on sam je u svojim istupima i pismima sve do smrti izričito navodio da je Hrvat i da mu je domovina Hrvatska. Borojević je bio izdanak onih hrvatskih ratnika koji su sami, zahvaljujući svojim sposobnostima, čvrstini volje i viteškom poimanju časti, od niskog časničkog čina dospjeli do vrha vojničke karijere. Prošao je mnoge provincijske garnizone, borio se 1878. u Bosni i Hercegovini, a u Prvom svjetskom ratu, već kao prokušan zapovjednik, vodio je najveće formacije austro-ugarske vojske. Sa 6. vojnim zborom krenuo je na istočno bojište u Galiciju, da bi ubrzo preuzeo zapovjedništvo u prethodnim bitkama teško načete 3. armije. Uspio je ustaliti bojište, odbiti Ruse kod Limanove i osloboditi tvrđavu Pšemisl. A u proljeće 1915. kod klanca Dukla držao je položaje sprječavajući prodor Rusa na Dunav. Ulaskom Italije u rat, Borojević je isprva zapovjedao 5. armijom, a zatim od 1917. 1. i 2. Sočanskom armijom. Uspješno je odbio 11 talijanskih napada. Svojom obrambenom strategijom svrstao se u red najvećih vojskovođa u Prvom svjetskom ratu, stekavši naziv Lav sa Soče. U 12. bici, zajedno s njemačkim divizijama, Talijanima je nanio strahovit poraz. Čast vojskovođe i hrvatstvo nakon sloma monarhije i uspostave kraljevine SHS Borojeviću je donijelo samo nedaće. Opljačkan, bez mirovine, bez domovine, u novonastalu državu bio mu je zabranjen povratak, zaboravljen je živio sa suprugom po hotelima u Austriji. Sve mu je prethodila i obiteljska tragedija, smrt sina jedinca. Lav sa Soče umro je u Klagenfurtu 1920. od posljedica moždanog udara.